Pa svi mi kažu da mi ime pristaje. Jednostavno mislim da nekako me to ime okarakteriziralo i mi kažu da malo blještim. A zato što sam uvijek nekako idem životu nekako vedrog duha i primam ljude otvorenog srca. Nekad me to naravno i malo košta, ali mislim da kad si čovjek nekako onda takve ljude se okupljaju oko tebe. Ja sam iz Sungara, koji spada u općinu Mrkopalj i to je moj kraj zato što sam jednostavno tu rođena, tu sam odrasla i svoje prve korake napravila, nekako me to odredilo za daljnji cijeli život. Tu sam išla u osnovnu školu, u srednju školu, napravila prve skijaške korake, prvi put recitirala, pjevala u zboru, svirala tamburice. Kaže se da goranske žene nose 3 kantuna kuće, ne samo jedan. Rasla sam u stolarskoj obitelji, znači moje prve igračke su bile drvene igračke, odnosno čekić i čavli i onda smo braća i ja zabijali čavliće u drvo, brusili zajedno s tatom u radionici. To mi je bio nekako životni odabir i u srednjoj školi i fakultet sam taj završila, znači šumarstvo, drvnu tehnologiju. Tu mi još uvijek živi mama, tata je pred par godina umro, žive mi braća. Sastajemo se obiteljski, družimo se obiteljski i ne samo to, nego međusobno jedni drugima ljudi jako pomažu. Postoji jedna bliskost među ljudima i ostaje uvijek nekako taj dobri duh, i rekla bih ja, iz šume, Mrkoplja i Gorskog kotara. Što kažeš na naše mjesto, na selo, kako je bilo prije, ja ipak ne živim tu, ti živiš, ja dojdem, projdem. Ti dođeš pa vidiš i onda... Ali dobro, prije je bilo puno teže, da se razumije, danas je mehanizacija, danas su ti električni pastiri, prije smo morali ići na pašu sa kravom, pa ujutro u 6, pa navečer, na ovako malim područjima, male parcele, mala obiteljska gospodarstva, da se jednostavno prisiljen baviti se različitim djelatnostima da bi pokrio troškove poslovanja. Ako ne ide jedno, ide drugo, ako ne ide drugo, ide treće. Tako da mislim da može se na selu živjeti, samo malo treba biti strpljen i volje imati i uporan biti, onda će doći rezultati. Gorski kotar inače ima 9 jedinica lokalne samouprave, odnosno 255 naselja, što čini pola naselja Primorsko-goranske županije. LAG, odnosno lokalna akcijska grupa, koja obuhvaća znači, sve sektore, znači poslovni, javni i gospodarski sektor. I jednostavno to je princip koji je Europa uvela za razvoj ruralnih područja. I u tom smislu smo i mi kao grupa, iako nas je krenulo puno više na početku, ali negdje oko 15 ljudi je jednostavno bilo toliko entuzijastično. Mi ćemo promijeniti Gorski kotar, mi ćemo nešto napraviti i svi smo volontirali nekih 6 godina. Pa sam, gdje god je bilo nešto moguće, išla na nekakav tečaj, na edukaciju, na razmjenu znanja, na studijska putovanja, da vidimo nekakve primjere dobre prakse koje možemo primijeniti ovdje kod nas. I jednostavno to je rezultiralo tim da sam nekako bila pripremljena kad je LAG dobio akreditaciju da ga mogu voditi. I onda smo krenuli, kako bi se reklo, zaozbiljno sa uredom i ostalim što uz to ide. I kroz to smo stvarno educirali jako puno ljudi u Gorskom kotaru. Jednostavno smo ih upoznavali na koji način mogu povući sredstva Europske unije, što kroz program ruralnog razvoja, što kroz neke druge načine privlačenja sredstava. Ja sam, znači, nakon nekog vremena shvatila što se tiče mog rada u lokalnoj akcijskoj grupi, da sam došla do nekakvog, rekla bih, vrhunca i da je možda vrijeme da neki mlađi ljudi koji žive na ovom području dobiju priliku naučiti taj posao i krenu u osvajanje Gorskog kotara. U nekakvoj fazi upoznavanja, znači dok se još nismo počele tako družiti, vidjela sam stvarno da ima, ali nevjerovatno izraženu ljubav prema svom kraju. To mi je, meni osobno, mislim, svi mi volimo svoj kraj
i to je nekako i normalno, jel? Ali kod Svjetlane mi je to baš bilo onako dosta izraženo i onako sa nekim baš velikim entuzijazmom. Jako dominira ta karakteristika i definira možda i cijelu osobu, taj osjećaj pripadnosti, što u ovom slučaju jako pozitivno. Da, ispalo i požrtvovanošću i s ljubavlju i sa hrabrošću, ja bih rekla jednom velikom dozom hrabrošću ide kroz život. Gorani se jako teško miču iz svog kraja i uvijek im je srce gore. Živim u Rijeci od 2003. godine sa familijom, s djecom. Jako je lijepo ovdje za živjeti jer je klima vrlo nježna prema ljudima, ne trebaju nam ni zimske gume. Meni osobno nedostaje mogućnost bicikliranja jer u Gorskom kotaru smo život proveli na biciklima i možda mi malo smeta evo što naše plaže riječke nisu uređenije i što nema neka šetnica gdje možete prošetati 5 km, nego moramo ići do Opatije, Kostrene, Krka, Crikvenica i tako. Došli smo živjeti kad je kćer krenula u prvi osnovne, sin je onda bio u vrtiću i naravno da je to nama olakšalo jedan život. Od kad smo bili mali uvijek smo imali ne samo školu ko obavezu, nego smo uvijek bili u sportu ili u glazbenim školama. Tako smo uvijek bili 100 na sat, ajmo reći. A što je još zanimljivije da je ona to bila samohrana majka i sve je to radila. I ja mislim da je to usadila u nas da se ne uljenimo toliko. Vjerojatno to mi je podsvjesno, sam tako se motivirao da odem u Englesku. Tamo sam studirao 3 godine, sad idem u Nizozemsku na diplomski godinu, 2. Ja sam pred 5 godina otišla studirati u Englesku onda sam studirala dio u Engleskoj, dio u Francuskoj. I nas troje dugo nismo živjeli zapravo zajedno jako. Pokušavali smo se priviknuti kako je to opet. Dok smo, Matija i ja smo sazreli, ja sam 5 godina živjela sama, on 3 godine. I onda baš smijemo se uvijek oko pranja robe i tako toga. Jer ja jedan način volim, ona drugi način voli. Ali dobro, zato ja kuham, a ona pere robu, Matija nešto treće. Nije da više smo djeca koja žive kod mame, nego smo odrasli ljudi koji žive kod mame pa možemo puno više pomoći. Moj prvi radni posao, općenito posao nakon fakulteta, bio je u ovoj školi u kojem sam sada, odnosno u strojarsko-brodograđevnoj školi za industrijska i obrtnička zanimanja. I to je bilo vrlo stresno jer nemate nikakvo životno iskustvo niti poslovno iskustvo i dođete predavati odmah nakon faksa u razred gdje su sve oči uprte ovako u vas i sav se preznojiš, ne znaš ni pričat. Međutim, kako sam mijenjala tada kolegicu koja je bila tada na porodiljnom, otišla sam dalje za životom u neke druge poslovne poduhvate i u druge firme. Ali kad sam vidjela da školi treba opet stručni kadar, naravno da mi se ta ljubav za predavanjem i prijenosom, pogotovo sada znanja koje sam stekla kroz sve godine svoga života i rada, prihvatila sam i javila se i primljena sam i evo, volim to životno iskustvo prenijeti mlađim generacijama. Predajem masu predmeta, znači nije običajno kad ste opće obrazovni i to su materijali prvom i drugom razredu, nacrtna geometrija, dizajnersko crtanje, znači tehnologija zanimanja, tehnologija proizvodnje. Ta djeca koja su u školi su vrlo zanimljiva, interesantna i nekako mislim da svaku osobu koja radi u školi mogu malo i pomladiti. Naš cijeli nekako posao je vezan za borbu za drvnu tehnologiju. Ja? I za dostojanstvo drva, da to drvo nekako, da ljudi shvate što mi to imamo u Hrvatskoj, što mi to imamo u Primorsko-goranskoj županiji. Ja? I onda na kraju, evo nas i u školi zajedno. Stvarno nisam mislila da ćeš na svako moje nekako pitanje da ćeš biti spremna za raditi. Evo, nisam te toliko bila upoznala prije, a sada sam upoznala jednu drugu Svjetlanu. Životne okolnosti. Tako je, da. Evo, i sva sreća, i to stalno govorim svakome, evo, kako god nešto kažemo, Svjetlana je uvijek tu spremna za raditi. Ja?
Radili smo zajedno na pisanju projektne prijave za projekt Erasmus Plus koji nam je odobren. I eto sad, na drugom projektu smo radili također koji nam je odobren, to je projekt izvan nastavne aktivnosti školski muzički sastav. Tu mi je Svjetlana puno pomogla i kao muzičar i kao stručna osoba u pisanju projektnih prijava. Svaki kotačić bitan i samim tim što nekako prenosim to znanje, iskustvo i poveznicu tog ruralnog prostora u urbani prostor je definitivno već veliki doprinos. I kako je rekao naš profesor Franjo Stalčević, začetnik škole Mira, kaže moja brda me uvijek vežu uz se i jednostavno ja kad pređem Jelenje, Gornje Jelenje, nekako mi srce zadrhće i to je to.